Kao i svake godine na Josipovo, pjesnik Ivan Trnski uputio se u posjet Josipi Vancaš, kako bi joj za imendan poklonio nekoliko stihova. I dok se staračkim korakom uspinjao prema Opatičkoj 21, nije ni slutio da nema više one koje su te rime bile namijenjene. Josipa Vancaš, koju su Zagrepčani od milja nazvali majčicom Iliraca, umrla je dan prije, 18. ožujka 1910. u 90. godini. U njezinu domu, kako u knjizi Pero i Pava opisuje Paula Preradović, pali su prvi prijedlozi za osnutak Matice Ilirske. U njezinu salonu na prvom katu svakodnevno su se sastajali Ljudevit Gaj, Dimitrije Demeter, Stanko Vraz, Petar Preradović, Bogoslav Šulek, Ivan Mažuranić, Ivan Kukuljević i mnogi drugi hrvatski preporoditelji. Tko god bi se pritužio na neku nedaću, Vancaška bi odgovorila: to bu prošlo, a drugo bu došlo. Preporodnjačku narodnu vilu veoma su cijenili ban Jelačić i biskup Štrosmajer, koji bi upravo na ovome stolcu rado sjedio. Mladi skladatelj Vatroslav Lisinski ovdje je prvi put slušao izvedbu u svoje opere Ljubav i zloba u interpretaciji Sidonije Erde di Rubidu. Klavir na kojem je svirao danas se čuva u kuriji Junković u Zagrebu, kao i portreti mlade Josipe, njezina muža i unuka, te grb obitelji Vancaš. Josipa Vancaš, poput brižne majke, nije samo nadahnjivala, već i skrbila o mnogim Ilircima, pa je pomagala Mirku Bogoviću kada je dopao u zatvor, te Vrazu i Lisinskom u bolesti. Mnoge od njih ispratila je u smrt, a i sama je doživjela brojne osobne tragedije, pokopavši muža, djecu i unučad. Ne samo što je bila dobra, već i lijepa. A lijepo govori hrvatski i nisam se mogla zasititi slušajući ju, zapisala je Dragojla Jarnevićeva o majčici Iliraca.